Pomoću funkcije stvori makro možete dodati često korištene ili složene kombinacije artikala kao makro. To čini dizajniranje sa Shrug dizajnom još bržim. Evo koliko je to jednostavno. Pozdrav i dobrodošli u još jedan video tvrtke Shrug Tehnik. Moje ime je Florijan Bogač i danas ću vam pokazati kako možete uštedjeti puno vremena pomoću funkcije makro. Funkcija makro dostupna je i u prednjem prikazu distribucije i u dijagramima strujnih krugova. Za stvaranje makro, M možete pronaći na vrhu naredbene trake. Ovdje možete vidjeti sve svoje makroje. Makro možete stvoriti i dolje lijevo. Zatim odaberite željenu kombinaciju artikala. Potvrdite odabir dole lijevo. Dodajte naziv. Kliknite Dodaj. Makro će se odmah pojaviti u vašem sustavu. Kada stvorite makro, u dijagramima strujnih krugova radi na isti način. Isti proces. Funkcija makro štedi vam puno vremena u pretraživanju. Hvala na gledanju i puno uspjeha sa Shrug dizajnom.